Danas je ovo zavičajni muzej, ali u ovoj su zgradi početkom 20. stoljeća blagovali radnici najveće otkupne stanice duhana u Dalmaciji. U najjačoj snazi te režije radilo je preko 500 radnika i radnica i to je jedan kompleks koji je gurnio cijelu Imotsku krajinu evolucijski za 3 koraka unaprijed. Zato središnje mjesto među izložcima zauzimaju oni vezani uz proizvodnju i konzumaciju duhana. Od Preše do Lula. Lule su bile statusni simbol prije pojave Mercedesa. Što je bila ljepša i rjeđa, bila je i skuplja, a društveni status viši. U našoj zbirci najvrijednije su takozvane osmanske ili otomanske lule od morske pjene ili meršuma. Onda imamo lokalne lule koje su izrađene takozvane zagvožđanke od gline i jedna vrlo tradicionalna i prekrasna lula takozvana đuzelača koja je rađena od drveta i mjedi. Antički nakit, oružje, stečke i ostalo posjetitelji će moći opet vidjeti potkraj rujna, kada radovi u muzeju završe. Agencije nas zovu, ali što je vrlo važno spomenuti, mi imamo savršenu suradnju sa školama i nama djeca dolaze u muzej iz područja cijele Imotske krajine i onda mi tu njima omogućimo i radionice. Bolji uvjeti čuvanja i zaštite građe u konačnici jamče i kvalitetniju turističku ponudu. Naša zgrada Zavičajnog muzeja je zaista fantastična. Starija 120 godina i mi evo svake godine nešto radimo da ona te svoje godine što bolje nosi. Sve više gostiju se dolazi u taj zavičajni muzej i interesira se općenito za kulturnu baštinu. Isto tako i svi naši arheološki lokaliteti imaju povećanu posjećenost. Pogotovo ljudima van naše države ovaj kraj je strahovito egzotičan. Znači mi ovdje imamo sudar kroz stoljeća različitih kultura, jedan lonac svega. Uz dobru promidžbu ne čudi što turistički brojevi u Imotskom polako, ali sigurno rastu.